Bismillahirrahmanirrahim. U ime Allaha, sa nalove riječ sad ponavlja, u ime Allaha, milostivog, samilosnog. Sada ćemo donijeti šahadet, poručiti na arapskom jeziku. Ja ću izgovarati polako, riječ, a ti ponavljaj za mi. Ešhedu en, la ilahe, illallah, wa ešhedu enne, Muhammeden, Abduhu, Rasuluhu. Sad na našem jeziku, ja srcem vjerujem i jezikom poštujem da je samo Allah Bog. I srcem vjerujem i jezikom poštujem da je Muhammed njegov rob i njegov poslanik. Naša profesorica će, kao i prošli put, da uruči našoj novoj sljedbenici Saneli jedno cvijeće, jedan skroman poklon i da je obaspe sa nekoliko lijepih toplih riječi. Vrlo cijenjeni imam efendija, naš hađi efendija, poštovana ulemo, cijenjena braćo, drage sestre, draga naša Senele, ponosni smo i radujemo se da u našem Mežđutu rodila se još jedna divna mlada muslimanka. Neka ti, dragi Allah, ovaj put učini tako lijepim, da sa svojim mužem i familijom koju imaš i porod koji ti Allah dadne, budeš na pravom putu. Draga Sanela, moj umjet cvijeća je vrlo skroman, ali ja te molim, on je simboličan. Neka pupoljak ti koji si tvoj muž uzme u ruke i neka ga čuva, neka se razvija i cvjeta u sreći, u ljubavi. Amin, i najveće zadovoljstvo. Amin. Pazi na roditelje, bez obzira koje su oni vjere, jer ti si jedno dijete koja si zaslužila svako poštovanje. Sretna budi i neka te Allah da u ruke Kur'an koji će biti ti putokaz i vođa u tvom životu. Amen. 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 Amen.